Američki predsjednički kandidati su trenutno ne samo u fokusu svih vijesti, nego su i omiljena tema političkih karikatura. Nikad nam nije bilo lakše. Republikanski kandidat i milijarder Donald Trump nema dlake na jeziku i otvoren je možda i previše. Naravno da moraš početi s kosom. Žuta je s naznakama zlatnog i naranđastog. To je neiscrpan izvor šale. Tu njegovu kosu možete staviti na šta god hoćete i čak i trogodišnjak će vam reći Donald Trump. Karikaturista Michael Kavanaugh se slaže s kolegom Werkerom. Vrlo ga je lako nacrtati. 70-godišnji napuhanko s tom kosom koja izgleda kao perika. Boja i nijansi koje ne postoje u prirodi. A prvi predsjednički kandidat žena u povijesti Amerike je također omiljena meta karikaturista. Ona ima one neke nasmijane obraze koji zapravo izgledaju vještački kada se smiješi. Imate dvije loptice na obrazima. I ako to nacrtaš, ne moraš ni crtati velike podočnjake ili bore na licu. Međutim, mnogi karikaturisti, pogotovo iz inozemstva, se ne sputavaju toliko i nemilosrdni su. Znate, lako je biti zao. Možeš je napraviti ružnom i starom, ali ja nikad ne idem tim putem jer vjerujem da to smeta suštini karikature, kaže Werker. Umjetnici političke karikature promatraju politički proces i pronalaze najtipičnije karakteristike koje potom prenaglašavaju. Opreznost Hillary Clinton, koja se ogleda u njenim strogim polumuškim odijelima, i Trumpova narandžasta kosa doprinose satiričkoj dimenziji ove burne izborne godine u Sjedinjenim Državama.